Proračun koji je jučer izglasan je proračun kojim je HDZ svima u Hrvatskoj poručio da nema novaca za više penzije iako 52% penzionera živi u riziku od siromaštva, nema novaca za veću minimalnu plaću, samo 150 kuna, nema novaca za siromašnu djecu, 300.000 djece živi u siromaštvu, u riziku od siromaštva u Hrvatskoj, nema novaca da bi pokrenula nova radna mjesta pa da ljudi ne odlaze, 14% radno sposobnog stanovništva je iselilo itd., itd. Ali ima novaca za NATO misije. Ukupno godišnje se troši oko 145 milijuna kuna samo na NATO misije, zbog se istovremeno raspada javno zdravstvo, mladi napuštaju Hrvatsku, nemamo za penzije itd. Među 28 članica NATO-a u Europi Hrvatska sa 1,7% BDP-a je na 10. mjestu po izdvajanjima ispred svih svojih susjeda. Njemačka izdvaja manje svojeg BDP-a od Hrvatske. Hrvatska je prema najnovijim podacima jedna od članica koja stvarno izdvaja prilično obilata sredstva i svrstana je na 10. mjesto. Istina je da najmanje ulažemo u opremu i kupovinu nove vojne opreme, ali to ćemo promijeniti jer smo se od prošle godine obvezali da ćemo izdvajati čak 2% BDP-a do 2024. godine. To je znači 40% povećanje izdvajanja od prošle godine. Znači 40% ćemo više izdvajati nego prošle godine kada smo preuzeli tu obvezu, a preuzeli smo je bez ikakve rasprave, bez ikakvog inputa, znači po dekretu. I to se neće preliti na vojnike da se razumije i vojnikinje ili radnike i radnice, nego će se to preliti na vojna oklopna vozila, na helikoptere, znači na opremu jer tu se detektiralo da izdvajamo premalo. Pa tako evo sad u proračunu ćemo izdvojiti za borbeno vozilo pješaštva na gusjenicama 161 milijun kuna. Za helikoptere ćemo izdvojiti 57 milijuna kuna. Ako sam stavila jedan amandman, dakle da se ta vozila smanji im se sredstva odnosno potpuno ukinu, da se da za Imunološki zavod u doba korone, ne samo da nije amandman prihvaćen i da je odbačen u raspravi, nego on nije niti prihvaćen da se raspravlja oko njemu jer se kaže da su to već odobrena sredstva, što bismo isto tako onda morali doznati u javnosti ako je ugovor potpisan ili su ta sredstva stvarno odobrena. Znači, kada smo ulazili u NATO savez, onda nam se govorilo da moramo ući u NATO savez jer bi inače trebali puno više svoje vojske i da bismo trebali izdvajati negdje oko 3% BDP-a ako bismo imali samostalnu vojsku. Sad smo se obvezali da ćemo izdvajati 2% BDP-a, a pitanje je da li je ono realna procjena da bismo trebali izdvajati 3% sa samog početka. Za svakog vojnika u Afganistanu samo do 2010. godine je utrošeno oko pola milijuna kuna. U okviru NATO-a već više od desetljeća smo sudjelovali u okupaciji Afganistana, tzv. mirovnoj misiji, što smo plaćali 55 milijuna kuna godišnje. Prije 2 godine smo samo na 110 pripadnika Oružanih snaga RH u operaciji Resolute Support potrošili 55 milijuna kuna, te još 33 milijuna kuna za jačanje prisutnosti NATO-a u Poljskoj. Misiju na Kosovu plaćamo oko 24 milijuna kuna, a u 2019. godini se uključujemo u novu misiju, onu u Iraku koja košta 4,3 milijuna kuna. 3 pripadnika Oružanih snaga RH u operaciji EU Sofija su koštala 2 milijuna kuna godišnje. EU NAVFOR Somalija Atlanta 3,5 milijuna kuna. Pa kad onda govorimo o tome da nemamo drugog izbora, treba postaviti pitanje što mi zapravo dobivamo od tog članstva u NATO-u. Jesmo li mi nešto dobili od tog članstva u NATO-u? Jer nama nešto tu, neka korist od toga? Ne baš. Jedino što smo se otvorili prema terorističkim napadima i imali jedan od prvih teroristički napad islamistički na europskom tlu 2015.
1995. godine koji je bio izravna reakcija na to da je Hrvatska SAD-u izručila istaknutog člana egipatskog sunističkog pokreta. Koliko vidim dvije replike. Prvu repliku